A na njegovo mjesto možda uskočiti Josip Stanišić, koji iako nije trenirao zbog problema s mišićem, mogao bi navodno biti spreman za utakmicu u petak. Mnogo je tih nekih dilema, naravno i Zlatko Dalić čuva svoju taktiku, čuva naravno i ekipu. Optimisti sigurni su u sebe, sigurni su da protiv Brazila žele prekinuti negativnu tradiciju, jer Hrvatska do sada nijednom nije uspjela pobijediti jednu od najmoćnijih reprezentacija na svijetu. Čujmo još šta su rekli reprezentativci Hrvatske na konferenciji za medije. Thank you guys. Evo vidi sada. Mi slikao, jesi?